Ove snimke su kao prije, ovo je kao ono, kao, ne, ovo je ono što obično dokumentaristi koriste kao kakvi su bili prije. Eto, hvala. Srđe! Dinamo i ja ćemo sve platit! Situacija prije same utakmice je divna, nevjerojatna atmosfera, nevjerojatno pitoma atmosfera. I dragi gledatelji, nalazimo se prije same utakmice, ovdje je tražila se karta više vođa navijača Kohorte i Cibalije i zagrebačkih Bad Blue Boysa, nalaze se ovdje zajedno kao trilogija jada i pokazat će vam najdivniji spektakl ovdje, a to je ujedinjenje, zapravo reunion svih navijača pod radnim sloganom ZG! Ponijelo i publiku. Odličan, puno sam se smijala, proletelo mi je vrijeme. Hvala vam. Je bilo dobro. Hvala vam, Anđelina, puno. Hvala. Koji ti je broj telefon?